Je, da, nakon više od mjesec dana priprema, od 4.7. evo ga, došli smo na Europsko prvenstvo. Prva utakmica uvijek je najteža utakmica, velika nepoznanica je za sve. Znali smo da je Portugal jako dobra ekipa, da će nas jako namučiti i nisu nam dali disat čitavih 60 minuta. Da, evo sad, ja uvijek to kažem, uzmi gumicu, pobriši sve ovo što smo do sada napravili. Sutra je novi dan, novi protivnik, Austrija je na meniju i sutra po još jednu pobjedu. Pa evo, ja prvo želim čestitati ekipi, trenirali smo mjesec i pol za ovo. Pa ovo je san svakog igrača da na prvoj utakmici ovako odigra i to je to. Razmišljao sam o ovome jučer prije spavanja i evo ga, ispunilo se. Pa stvarno su nas iznenadili sve prije utakmice, nije niko očekivao da će biti ovako ljudi, ali stvarno oni su nas ponesli do ove pobjede.